na primjer, riješili smo pitanje ovi bala u Brezju. To je najvažnija stvar. Tu su ovo cesto cijelo leto delali, ne, to je, ali sve napravili, hvala Bogu. Ne. Iskreno, špancir je bil do sad najbolji, advent prekrasan, nikad ljepši. U 8. mjesecu je bio špancir fest, jako puno ljudi. Uredili su nam centar, onu Dućansku ulicu, to nam je jako drago. I lijepo je Nova godina. Špancir definitivno bio dobar, koji svake godine, advent isto, evo, ne znam. Mislim da špancir ove godine da je bil jako lijepe, špancir definitivno.